Pozorište Atelje 212 večeras obeležava 65 godina postojanja, a na današnji dan 1956. godine u maloj sali Stare borbe izvedena je prva predstava, koncertno izvođenje Geteovog Fausta, i to u režiji Mire Trajlović. Večeras u doba pandemije rođendan se obeležava skromno uz jednu od najizvođenijih predstava ovog pozorišta, to je Ljubavno pismo. I bit će to 330. izvođenje za 27 godina koliko se predstava igra. Gosti uranka su glumica Gorica Popović, koja će nam se javiti linkom. Dobro jutro, čujete nas, čujete? Dobro jutro, čujem vas odlično. Dakle, zatim tu su i Dragana Đukić i Branislav Zeremski, i njima želim dobro jutro i pridružit ću im se. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. Bolje vas našli. Imate sve razloge za osmeh, danas slavite ovaj lep jubilej. I nećete mi zameriti, pošto nam je Gorica rekla da žuri, pa ćemo prvo krenuti razgovor sa njom. Gorice, šta je za vas danas Atelje 212? Šta je za mene Atelje? Da. Pa moja kuća, kako da kažem. Ja sam otišla u penziju, evo, mesec dana. Ali ništa se nije promenilo. Ja i dalje igram predstave i ja sam tu provela... Ne sam ni da kažem koliko godina, od 82. pa vi računajte, ako vas to zanima. To su samo brojevi, nećemo da računamo ništa. Od uvek sam volela to pozorište, još kao srednja škola u Kragujevcu. Gledala sam gostovanja njihova i jako sam srećna bila kad sam postala član ateljeja. I jednostavno to je nešto što jedan veliki komad mog života, kako da kažem. Veoma volim atelje i mislim da je to jedno od najboljih pozorišta, ne samo u Srbiji, nego uopšte na ovim prostorima našim. A sada kada pogledate unazad kroz sve te godine, sve se nekako menjalo. Nažalost, mnoge stvari su izgubile tu sliku, taj duh koje su imale ranije. Kako je sa ateljeom? Koliko se on promenio? Pa, promenio se utoliko što nema mnogih velikih, sjajnih glumaca, kolega dragih. Ja sam imala sreće, a i Dragana i Bane također, da igramo sa tim ljudima, sa Petrom Kraljem, sa Zoranom Radmilovićem, Batom Stojkovićem, Tačkom Načićem. To je čitava jedna plejada ljudi kojih nažalost nema. Promenila su se vremena oko nas, sve oko nas se promenilo, ali srećom publika postoji i dalje. Znači, u ovo vreme pandemije, kada nismo igrali, igrali smo vrlo ograničeno, sa ograničenim brojem mesta za publiku, vidjeli smo da je publika tu, da pozorište opstaje kao što opstaje vekovima, i sad kad smo malo popustili sa tim merama, videli smo da su svi željni pozorišta, a i mi smo željni igre, tako da tu se ništa nije promenilo. Stigli su, hvala Bogu, neki novi, mladi, sjajni ljudi, mladi glumci koje smo uspeli da primimo, da zaposlimo, i oni su sad nova snaga i energija ateljeja. I sasvim sam siguran da se nije slučajno našla na repertoaru jedna od najizvođenijih predstava, i ako se ne verujem to je 330. put. Sećate li se vi prvog puta izvođenja te predstave? Pa možda premijere, možda će, ne znam, Bane, možda bude pamćenje. Mislim, ne sećam se baš prve, ali... Ali sećam se kako smo to radili, kako smo se smejali tom tekstu, ali nismo pretpostavljali da će imati tako dug život. A šta joj je, Gorice, šta joj je obezbedilo taj dug život? Kada se, boga mi, te 94. kada je prvi put odigrana, nisu bile baš kritike sjajne? Nisu bile kritike. Koliko se ja sećam, nisu. Znate šta, kritičari su uvek imali malo... ne malo, nego prilično negativan stav prema jednom stilu ateljeja. Tom stilu, naravno, atelje je igrao i drame i imao nov taj izraz glumački neki, ali nisu voleli te, kako su zvali, šala komika, predstave neke, tako da sećam se recimo da smo imali katastrofalne kritike za predstavu Kosančiće Vena Cedrona Slobodana Selenića koju smo igrali također preko 150 puta i to je također bio hit. Znači kritičari nisu baš obožavali tu vrstu komedije, ali šta je ovde? Ovde je nepogođen mentalitet i to je izuzetno duhovit tekst. To su neki parovi, kumovi neki koji tu se svašta među njima događa i to je nešto što publika prepoznaje kao što je prepoznavala recimo Radovana Trećeg i još neke komedije. Tako je ona prepoznala i ovde jedan naš, da kažem, taj mentalitet malo džiberski, prevarantski i tako. Tako da ljudi jako vole to. Mi smo amatorili, tolike godine igramo neke tu parove, neke ljubavne zavrzlame, ali publika i dalje veruje da to može. Evo, Dragana se seća prvog izvođenja. Da, ba rekli ste dok je Gorica pričala. Ja sam gledala. Prvo izvođenje je bilo, pošto sam ja uletela u predstavu, ja mislim posle 2 sezone, to je igrala Dušica Sinobad, moja koleginica. Tako da se sećam kao publika te premijere i nije baš nešto sjajno prošla ta premijera, ali se ta predstava razvila tokom igranja, tokom... Ali evo, 27 godina traje, 330 izvođenja. 330? 30. Biće večeras, to je pod 330. izvođenje. A Branislave, vi ste sa Goricom igrali u ovoj predstavi, isti kostimi, 20 godina. Koliko se menjala predstava? Koliko ste se vi menjali? Znači, Gorica i ja smo muž i žena od početka, od premijere. Dugo vam traje taj brak? Da, samo da napomenemo, ovu masku sam stavio zbog zaštitnog znaka Atelje 212, ovo je znak od pre 65 godina. I ja ću sada, pošto sam pokazao zaštitni znak, onda ću sada malo da lakše pričam. Znači, nas dvoje... Gorice, kreći, bre, imaš predstavu večeras. Kreći ovamo. Da, Gorice, čekamo. Ajde. Ne brini. Jagoda. Ajde, uželeo sam te se. Znači, od početka... Ja se sećam nekog osjećanja te premijere i, pošto se nam, što reče Gorica, predviđali su nam baš nakanje, ali je dobro prošlo na premijeri. Ti kao gledalac tada bolje znaš, ali posle... Nije se ona mnogo menjala. Ona se promenila u prvih 10 izvođenja, tu se zaustavila i mi igramo integralnu verziju. Izvini, Bane, što ću te prekinem. Jedino što smo malo produžili. Pa traje, sigurno nije trajala, ne mogu da se setim na premijeri. Evo, ja imam podatak da je trajala sat i 50 minuta, a da sada traje 3 sata. Dobro, nije baš 3 sata, ali moram da dodam da nismo mi toliko razvukli koliko publika svojom reakcijom. Tako da moramo da čekamo se publika i smeje. I tada je bio, evo, moramo da pomenemo, a i on je negde najviše doprineo tim promenama na pozitivno. Sadašnji arhimandrit Ilarion Lupulović, tada se zvao Rastko, i njegova je bila premijera i on je nekoliko najduhovitijih momenta i uneo u tu predstavu i sadašnji kolega Gordan Kičić je to nasledio i mi teramo dalje. Evo, Gorice, još jedno pitanje samo za vas, pošto znam da žurite i neću da vas više zadržavam. Pošto smo rekli sat i 50, pa produženo na skoro 3 sata, ko je više dopisivao tekst? Publika ili vi glumci? Znate šta, vrlo malo se tu dopisuje. Postoji par scena gde se nešto dopisalo i publika to jako voli. Moram da kažem da Duda Mijatović je tu majstor u scenama sa Gordanom. Ona ima neke fantastične dosetke, ali jednostavno ne možete, publika se smeje, aplaudira, jednostavno to ne može da traje kraće. Ima jedna anegdota lepa koju ću da ispričam. Jedna žena se javila upravi pozorišta da protestuje zašto, kaže, to nema smisla da se glumci ne klanjaju posle predstave. To nikad nije doživela, da glumci ne izađu i na kraju predstave se ne poklone. Upravnik je bio potpuno zatečen, rekao, pa kako klanjaju se oni? Ona je zapravo otišla u pauzi. Nije shvatila da je kraj. I otišli u pauzi, naravno se nismo klanjali u pauzi, ali to ne znači da je njoj bilo dosadno. Ona samo nije bila skoncentrisana da isprati do kraja celu tu priču sa te dve familije. Tako da, eto, to je to. Svi smo tu, kako da kažem, to je toliko divan jedan mali kolektiv kad dolazite na predstavu i kada dolazite u svoju porodicu i nama zakazuju svake godine probu kad počinje sezona, međutim mi to ignorišemo jer bilo bi stvarno smešno da probamo. Evo i večeras ćete se opet okupiti s porodicom i hvala vam što ste izdvojili vreme, neću više zadržavam vas i želim vam puno sreće večeras. Hoću samo da čestitam mom Oliveru, mužu u predstavi, nagradu koju je dobio u Užicu za ulogu u predstavi 64. Hvala. Hvala puno. Divan moj Bane kolega. Hvala vam, Gorice. Bane. Hvala vama. Dragana, da se vratimo na tu 94. Šta je to tad bilo toliko za ovu predstavu specifično, čudno? Šta je to ostavilo takav utisak i na kritiku? Ništa, sve u redu, Duško, sve smo stigli. Pa, ja sam bila u publici, znači gledala sam premijeru. Bilo je zabavno. Zabavno. Vešto je napisano, odlično odigrano, korespondira sa publikom, vrcavo. Tema bliska nama. Tema bliska. To je komedija situacija, komedija karakter. Sve tu ima. I ljubavi, i melodrame, i komedije, i gluposti, i pameti, i svega. A kako ste vi primljeni posle dve sezone? Kad ste rekli se posle dve sezone? Kako su vas primili? Pa ja se sad ne sjećam tačno. Gorica, Tanja Bošković, Branislav. Pa mi smo već radili pre toga u nekim drugim predstavama, tako da su me naravno pomogli su mi da uskočim u ulogu. Pa koleginica je, ja mislim, otišla na trudničko, je li tako bilo? Tako je, da. Da, i onda naravno zamena i... Da, i posle ona odlučila da neće više da se vraća, tako da je to ostalo moje. Onda sam ja bila trudna, pa je Duda bila trudna, pa su nas menjale. Mislim, menjali smo se, ali u ovom sastavu ja mislim da smo mi naj... Da, pa ne, mislim. Ja bih samo dodao da je 94. kriza bila i onda dođe jedna komedija gde je to bilo jedno opuštanje. A evo, kriza je prošla, pa i dalje se opušta. Jeste sigurni da je kriza prošla? Da, da. A moram da napomenem da su dvojica pisala momaka tadašnjih, Zoran Bačić i Zlata Fazlagić. To su autori, a naravno uz veliku asistenciju reditelja Branka Kičića. I recimo meni je Gordan, koji igra u predstavi, rekao da je taj sin, on igra mog sina i Goricinog, da je to po njemu rađeno kad je on bio klinac. Tako da ima tu prepoznatljivih stvari, zato publika reaguje. I kako kažu, to je neki žanr, ajde da uslovno kažemo bebop komedija koja ima neku vrstu otklona. Kao nije, sve je realistično, a i nije. Tako da je to jedna papazjanija koja... Ali svako može da se nađe pomalo. Kako ne, pa da onda ne bi ovoliko trajalo. Tako da, eto, recimo, Zoran Bačić makar jednogodišnje dođe iz Holandije, pogleda, uživa i kaže hvala vam. Ono što je... U stvari, vi ćete mi reći da li je to. Na sceni Ateljeja su se igrali komadi Danila Kiša, Pekića, Mihiza, Srbljanovićkin, Bore Crnčevića, Duška Kovačevića. Radovan Treći je također predstava Ateljeja. Dugovečna, da. I on je igran 300 puta. Jel to, da, imam taj podatak. Pa jeste 300 puta. Zatim i Kosa. Je li to... Između ostalog daje tu veličinu i tu snagu i tu prepoznatljivost Ateljeja. Pa između ostalog i to. A šta je kada vi sada, ne možete da se vratite svih 65 godina Ateljeja kako je nastao, kada bi vas sad neko pitao, neki stranac koji dođe i da vam kaže šta je to što Atelje 212 čini 65 godina, meni lično jednim od najdražih pozorišta, šta biste mu vi prvo rekli? Jesu to ljudi, jesu li to komadi koji su se igrali, je li to atmosfera, je li to ova porodica koju reče Gorica? Pa sve to što ste naveli, sve to zajedno. Prvo, naravno, ljudi. Glumci. Ljudi, glumci, zajedno sa piscima, rediteljima, sa celim organizmom pozorišta, sa ljudima koji rade, znači sa garderoberima, rekviziterima, sa svim ljudima koji rade u pozorištu. I duh taj ga ima. Mi smo mali ansambl i nekako smo uvek bili povezani. Jedna porodica koja nastavlja da živi, krenula je kao porodica u to vreme, bila je vrlo originalna i možda avangarda u to vreme i sad, eto, mi se trudimo da održimo taj duh. Koliko nam uspeva, ne znamo, ali eto, trudimo se da trajemo i da nastavimo duh onog ateljea koje je nezaboravno. Eto, nažalost, mnogi su otišli prerano ili rano, ajde da kažem. Evo, sada Peri Kralju je bio pre par dana, 10 godina, kako nas je... Već toliko ima. Već toliko. Tako da, eto, trudimo se da održimo i primamo, ja mislim, vrlo zanimljive mlade ljude koji... Je li dobar podmladak? Odličan. Odličan. Ponosni smo na njih. Svi su divni, svi su različiti, svi su puni energije, entuzijazma, ljubavi. I uklopili su. Odlične su kolegije. Možete da se oslonite na njih. Imaju šarma. Imaju tu neku lepu energiju koju oni nose i ja mislim da su baš fini naslednici onog ateljeja. Evo, ja vam želim da uživate. Mi ćemo sigurno uživati u 330. izvođenju večeras. Vi, evo, po vašem izrazu lica bih rekao da ćete još više. I vi uživajte u Skec na 11. Nije Boško više sam, pridružila mu se Aleksandra. Ćao, ljubim te, nedostajala si. I vi meni. Gledaj, gospodin Zeremski možda neće. I ne mora, ako neće, ali mi bi voleli, ali Dragana mora da pređe u naš deo studija 100%. Gospodin Zeremski sigurno hoće, pozvani ste da pređete na drugo poluvreme. Evo, možete odmah da pređete u drugi studiju, očekuju vas Aleksandra i Boško, hvala vam što ste bili. I zadovoljstvo je bilo i moje pričati o ovom jubileju i vi ostanite u Sky 1.